Spin Fighters. Jeseli spreman za uzbudljivu borbu zvrkova ispaljenih iz pištolja. Pet načina borbe. Novi zvrkovi za igranje. Ubrzaj svoj zvrk potezanjem obrzivača kako bi postao što jači i postigao vrtnju do 10.000 okretaja u minuti. Zvrti ga još jače i pobjedi! Metalno tijelo zvrka s moćnim zvukovima sudaranja i svjetlosnim efektima. Novo, pištolj za ispucavanje tri zvrka. Odaberi svoj novi pištolj i postani pobjednik. Spin Fighters.